Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Jobu su se dogodile loše stvari i prošao je kroz njih. I njegovi mu prijatelji nisu pomogli. Oni su se okupili i krivili ga i tražili mu mane i jednostavno nije bilo dobro. I stih 10 kaže, i Jahve vrati Joba u prijašnje stanje jer se molio za svoje prijatelje. Pa mu još udvostruči ono što je posjedovao. Jer je molio za svoje prijatelje. Moram biti iskrena s vama danas i reći vam da ja mogu propovijedati veselu poruku cijeli dan i pustiti da svi odete odavde, ali to neće donijeti dobro u vaš život ako ne prestanete biti ljuti na ljude. Božje obećanja dolaze uz uvjete. Vjera ne djeluje ako ne hodamo u ljubavi. Galaćanima 5 kaže, vjera djeluje i osnažena je ljubavlju, a ljubav daje i ljubav oprašta. Previše je ljutih kršćana. Nemate dovoljno vremena u životu kako biste ga trošili na ljutnju prema ljudima koji u isto vrijeme imaju dobar život i briga ih što ste vi uzrujani. Amen. Ali nisu se dobro odnosili prema meni. Što biste više htjeli? Da vi dobijete priliku da njima vratite ili da Bog vama vrati? Pitala sam vas nešto, želite li stvarno provesti svoj život pokušavajući vratiti nekome tko vas je povrijedio ili biste radije njih pustili Bogu u ruke, molili za njih i molili Boga da vama vrati? Bog kaže, ja ću ti vratiti, ja ću nadoknaditi. Zašto jednostavno ne shvatimo da vrijeđanje ljudi vrijeđa ljude i da je najvjerojatnije netko tko je tebe povrijedio to učinio iz neke vrste boli u svom životu ili zbog neznanja? Što dobro ti donosi što mrziš nekog tko je već u problemu s Bogom? Ne pitam se zašto je Bog rekao da molimo za svoje neprijatelje, za ljude koji se tako ponašaju. Neka vam bude dovoljno stalo do njih da ih želite vidjeti u raju. Nemojte pomagati đavlu da ih uništi mrzeći ih. Nada donosi promjenu. Želiš li da se netko u tvom životu promijeni, nemoj ići na ručak s prijateljem i reći mislim da se Ivan nikad neće promijeniti. To je moj najbolji majčinski pogled. Znaš da postoje načine na koje te mama pogleda, jednostavno znaš taj pogled. Ja vas večeras tako gledam. Nema više ljutnje na druge ljude. Bog ima dupli blagoslov za tebe i želim da ga primiš. Amen. Nada donosi promjenu u naš život. Reći ću vam nekoliko stvari. 10 načina na koje promjena ne dolazi. Samo da znate što trebate raditi ako želite tratiti svoj život. Slušajte me pažljivo. Briga i zabrinutost, to sigurno neće ništa promijeniti. Borba i frustracija neće ništa promijeniti. Nećeš ništa postići ni pokušavajući promijeniti stvari sam, bez Boga. Samo ponizni dobivaju pomoć, a to smo sinoć čuli. Nove ideje. Znam što ću uraditi. Sara kaže, o, ok, ja neću dobiti dijete. Daću svoju sluškinju svome mužu.
i on će s njom leći i to će biti moje dijete. Koliko smo Išmaela dobili čekajući na Izaka? Ona je bila umorna od čekanja na Boga i dobila novu ideju. O, tako da je ona dobila dijete. Nazvala ga Išmael, što znači čovjek rata. I to su dijete oni imali. Vi slobodno dobivajte Išmaela ako hoćete i provest ćete godine mijenjajući mu pelene. Neki od vas me dobro pratite, mislite si. Ok, da, razumijem. Evo još jedan način na koji promjena neće doći. Mrziti život kakav imaš trenutno. Mrzim svoj život. Želim drugačiji život. Zavoli život koji imaš i vidi koliko ga dobrim možeš učiniti. Hej! Pa ja sebe ne volim. Ne volim biti to što sam jesam. Pa ja sebe ne volim. Ne volim biti to što jesam. Pa ti ćeš morati biti ti, jer svi ostali su već zauzeti. Ne možeš biti ja. Ima ljudi ovdje koji ne vole sebe. Mislite, ja ne želim biti ja. E, pa ti si ti. Ali ja sebe ne volim. Znaš što? Na putu si za imati bijedan život. Znaš zašto? Jer ćeš gdje god odeš sebe tamo naći. Mislim, od sebe se ne odvajamo ni za sekundu. Moraš ići u kupaonicu sa sobom. Spavaš sa sobom, jedeš sa sobom, voziš se sa sobom. Ali ja ne volim sebe. E pa pomiri se s tim. Kako je, tako je. Amen. Evo dobrog načina za tratiti vrijeme. Ne uživati u onome gdje jesi na putu kao onome kamo ideš. Biti sebičan i umišljen i nikad ne raditi ništa za nekog drugog. To ćete učiniti vrlo sretnim. Uzet ću nekoliko minuta ovdje i govorit ću vam o važnosti, ljubaznosti i darežljivosti, jer ako želiš išta dobiti u životu, moraš sijati to u svoj život. To je zakon koji djeluje u kraljevstvu Božjem. Imam ovdje neke sjemenke i gledam ovo pakiranje i voljela bih imati ovakve rajčice. Baš su lijepe, ali postoji samo jedan način na koji ću ih dobiti. Moram uzeti sjemenke i posaditi ih. Amen. Uzet ću trenutak i podijeliti priču s vama, jer ono što se događa u našem društvu sada je opadanje. I ne želim biti u nemogućnosti pomoći nekome kome treba pomoć samo zbog toga što ljudi ne razumiju važnost ljubaznosti. I dio toga je zato što to nitko nije učio agresivno kao što se učilo prije i ja sam odlučila da ću, kako me Bog bude vodio, držati više učenja o davanju. Jedan od razloga zbog kojeg ljudi ne uče o davanju je zato što se ljudi naljute. Evo neki propovjednik koji samo hoće da biti novac. Dajte, molim vas. Znate, ja imam 71 godinu, 71 i pol. Mislim, ja nemam takve potrebe. Ne radim ovo kako bih dobila vaš novac. Imam kuću, imam auto, imam 11 unučad, imam stolicu za ljuljanje. Mogu samo sjesti i ljuljati svoju unučad. Ja ovo ne moram raditi, ne radim to kako bih dobila nečiji novac. Sve novce koje dobijemo ulažemo pomažući ljudima po cijelom svijetu. Pa, čula sam za ovakve i onakve, znaš što su napravili. Pa ja nisam ovakva i onakva. Mislim, postoje liječnici koji su nadri liječnici, ali te ne sprečavaju da odeš kod onih pravih.
Đavo bi volio da se bojimo propovjedati o davanju, jer je to jedna od najvažnijih stvari koje možete naučiti. Dajte pa će vam se davati dobro zbijena, stresena i preobilna mjera. Donesite čitavu desetinu rizecu da u mojoj kući bude hrane. Tada me iskušajte, neću li vam otvoriti ustave nebeske i neću li izliti na vas punom mjerom blagoslov. Amen. Bog ne treba naš novac, mi ga moramo dati. Moramo dati. Zašto je toliko teško dati mali dio novca? U Prvoj Kraljevima 17 postoji priča, ja stvarno predlažem da ju pročitate. Neću to sve čitati, ali Ilija je bio veliki prorok i došla je glad u zemlju i on je živio uz potok i Bog ga je hranio na nadnaravan način. Pio je vodu iz potoka i gavrani su mu donosili hranu. I sviđa mi se što piše sada. I potok presuši. Kad vaš potok presuši, Bog kaže da je vrijeme da se preselite. Bog mu je progovorio i rekao, pođi u Sareptu jer sam providio udovicu koja će se brinuti za tebe. On je otišao i pronašao tu udovicu, ali problem je bio taj što je ona bila siromašna, slomljena, depresivna, suicidalna. Ja ovo ne izmišljam. I Bog ga je poslao njoj. Daj Bože, više mi se sviđa ona ideja s gavranima. Zašto bi poslao najvećeg proroka u zemlji, možda i najvećeg ikad? Ženi koja je, kad ju je Ilija pitao za zalogaj nečega, rekla, imam samo malo hrane i malo ulja. Imam dovoljno da napravim jedan kolač. Moj sin i ja ćemo ga podijeliti i to ćemo pojesti i umrijeti. Rekla sam vam da je bila suicidalna. Ona je na umu imala smrt, a ne život. I Ilija je rekao, ispeci to kako si rekla, ali prvo meni daj malo. Znate kako bi to u medijima danas izgledalo? Teva evangelizator dolazi u grad i krade od siromašne, slomljene, depresivne, suicidalne udovice. Amen. Pa, ako se Bog nadnaravno brinuo o Iliji, Ilija nije trebao udovicu. Nije trebao njenu hranu. Ona je trebala čudo i da bi ga dobila, morala je posijati sjeme. Čujete li me? Ne možeš imati žetvu u svom životu bez sijanja. Ako trebaš nadu, siju. Ako trebaš proboj, doprinesi proboju nekog drugog. Ako pridoneseš nečoj tuđoj sreći, Bog će tvojoj sreći pridonijeti više struko. Amen. Još jedan način na koji promjena neće doći je osjećaj krivnje i osude zbog svih pogrešaka koje si napravio u prošlosti. Hoćeš li jednom za svagda to pustiti, preći preko toga i nastaviti s Bogom? Ne neki drugi dan, nego danas. Traženje ljudi za pomoć umjesto traženje Boga. 7 načina na koje promjena dolazi.
Ne budite zabrinuti oko ničega, nego upućujte svoje molbe Bogu prošnjom i molitvom sa zahvaljivanjem. Molitva sa zahvalnošću za ono što već imaš. Ako sam negativna i mrmljam oko onoga što imam, zašto bih dobila više toga oko čega ću se žaliti? Trebamo imati temelj zahvalnosti u svom životu. To ne možemo poreći. Zahvaljujte Bogu u svemu jer je to volja Božja za one koji su u Kristu Isusu. Zahvaljujte Bogu u svemu. Zato je moja odluka za idućih 365 dana biti zahvalna. Moramo to vježbati dok ne dobijemo. Amen. Koliko si zahvalan? Htjela bih postati najzahvalnija osoba na svijetu. Amen. I imam kamo ići. Biblija kaže, budi zahvalan. I to ispovijedaj. Nije dobro samo biti zahvalan. Moramo to ispovijedati. Moramo ljudima pokazivati poštovanje. Trebamo reći Bogu i drugima koliko smo zahvalni za ono što čine u našim životima. Molitva je toliko moćna. Učini ovu godinu, godinom u kojoj ćeš moliti više nego ikad prije i govorimo o molitvi kroz cijeli dan. Molila sam Boga da mi pomogne ovome mnogo puta jutros. Ali prije nego sam izašla, opet rekla sam, Bože, pomozi mi, tebe trebam. Ti to moraš učiniti i planiram mu zahvaliti kad završim. I onda ću otići na avion i moliti za dobro putovanje, onda ću otići u restoran i moliti za dobar obrok. Amen. Molite kroz cijeli dan. Matej 7, stihovi 7 i 8. Probudite svoju nadu. Ištite i daće vam se. Tražite i naći ćete. Kucajte i otvorit će se. Doista, tko god ište prima, tko traži nalazi i onomu koji kuca, otvorit će se. Budite odlučni u molitvi. Ponekad reci Bogu, nisam bezobrazan, nego ti kažem, ovo je u tvojoj riječi i neću šutjeti dok ne vidim da se to dogodilo u mom životu. Ili u životu osobe za koju molim. I nisam bezobrazna. Biblija nas uči da budemo dosljedni, ne sa stavom. Duguješ mi nešto, nego da držimo Božju riječ. Biblija kaže, molite riječ i podsjećajte ga na njegova obećanja. Bože, ovo je ono što si ti rekao i ja očekujem. Očekujem to vidjeti u svom životu ili u životu osobe za koju molim. Da, nadate se. Tretirajte ljude prema onome što želite za sebe same. Moli i govori. Tamo gdje imaš potrebu za promjene, priznaj ono čemu se nadaš. Broj 4. Čekaj strpljivo i sa dobrim stavom. Budi blagoslov drugima dok čekaš. Pažljivo obavljaj svoje dužnosti. Broj 7. Ne dopusti da te uznemiri ono što vidiš. Rimljanima 8:24-25. Nismo li danas imali mnogo veselja? Ovo je radosno mjesto. Da u nadi smo spašeni. Nada, pak koja se vidi, nije nada. Jer što tko gleda, kako se tomu i nada. Nadamo li se pak onomu čega ne gledamo, postojano to iščekujemo. Pročitat ćemo to još jednom. Nada je za vremena kada ne vidite
da se ne razočarate kad vidite da se ništa ne događa. Baš tada trebate nadu. Imamo nadu dok nemamo manifestaciju. Ta u nadi smo spašeni. Nada pak koja se vidi nije nada, jer što tko gleda kako se tomu i nada. Nadamo li se pak onomu čega ne gledamo postojano to iščekujemo. Ja ću biti zarobljenik nade, a vi? I na posljedku, Hebrejima 11:1. Vjera je jamstvo onoga čemu se nadamo. Dokaz za one stvarnosti kojih ne vidimo. Ona je glavna potreba i put za dobre stvari koje trebaju doći. Budi zarobljenik nade. Izreke 13:12 kažu, predugo nadanje ubija srce. U četvrtak smo počeli suistinu, stvarnom riječju Božjom, da će On osloboditi ljude od depresije i svega tomu sličnog. I Isus je rekao, uspravite se i podignite glave, jer se približuje vaše otkupljenje. On je naša slava i On nam glavu podiže. Svi problemi, obeshrabrenja, depresija, potištenost, očaj, sve te stvari je od neprijatelja i to nije način na koji Bog želi da živimo. To nije sudbina koju je Isus platio svojom krvlju. Neimanje nade je ono što započinje sve te stvari u našim životima. Ono ubija srce. Srce se razboli. Zato ja danas objavljujem da ako budeš bio zarobljenik nade, ako budeš očekivao nešto dobro svaki dan, ne mogu ti reći točno kad će to doći, ali ti mogu reći da ćeš biti sretniji svaki dan dok čekaš nego što bi bio da si čekao u strahu, brizi, frustraciji, dijelima tijela i svim vrstama mizerije i mržnje u svom životu. Očekujem velike stvari od Boga. Očekujem velike stvari od Boga. Znate, ja se umorim na ovakvim konferencijama. Probudim se umorna čim se subotnje jutro pojavi i uvijek vjeruj Bogu da će me nagraditi za moj trud. I znatiželjna sam vidjeti što će On učiniti. Očekujem da će Bog nešto učiniti. Zašto se ne počnete zabavljati s Bogom? Zašto ne budete njegova kći ili sin i ne dopustite mu da se brine za vas? Zašto se ne ostavite svog religioznog stava i počnete govoriti, Bože, ti si moj BFF, ti si moj najbolji prijatelj zauvijek. Amen. I ja vjerujem da će se meni dogoditi nešto dobro i da će se kroz mene dogoditi nešto dobro danas i svaki dan. Amen. Hvala vam što gledate emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Ukoliko želite saznati više o našoj misiji da dijelimo Krista i volimo ljude ili želite dobiti besplatne materijale, molimo vas posjetite našu web stranicu. Pošaljite nam poruku e-poštom, nazovite nas ili pišite službi Joyce Meyer. Želimo vam Božji blagoslov.